Budžetom grada Prijedora za 2021. godinu predviđeno je 200.000 maraka za podršku povratničkoj populaciji. Ugovore o dodjeli pomoći potpisali su predstavnici nevladinog sektora i vjerskih zajednica. 13 projekata, 9 nevladinih organizacija i 4 projekta vjerskih zajednica ove godine bit će financirani iz budžeta grada, za što je predviđeno 200.000 maraka. Na javni poziv za korištenje budžetskih sredstava za podršku povratku i održivi povratak na području grada Prijedora za 2021. godinu prijavili su se korisnici većinom iz ruralnih dijelova grada. Pomoć od 5.000 maraka za projekat infrastrukture dobila je župa Ravska, koja će ova sredstva, prema riječima tabožnjeg župnika Zlatka Matića, itekako značiti. Ovo je konkretan oblik pomoći na kojem od srca smo zahvalni i sigurno će nam značiti u realizaciji našeg projekta za koji smo aplicirali. Pomoć je namijenjena za 5 vrsta projekata u poljoprivredi, u zanatskoj i proizvodno-uslužnim djelatnostima, udruženja čija je osnovna djelatnost pomoć povratnicima, opremanja i sanacija društvenih domova i obnove i rekonstrukcije vjerskih objekata. Nove godine je donesen pravilnik o raspodjeli ovih sredstava i kompletna procedura odabira korisnika raspodjele sredstava urađena je na identičan način kao što to radi Republički sekretarijat za izbjeglice i raseljena lica i Federalno ministarstvo za izbjeglice i povratnike, odnosno Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Pravo na javni konkurs za pomoć povratku i održivi povratak imala su i fizička lica, povratnici na teritoriji grada Prijedora, čija će preliminarna lista biti poznata naredne sedmice.